Yes, yes. Možemo? U ovu kandidaturu učao sam iskreno, čista srca i čistih ruku. A gradom ću upravljati u partnerstvu sa građanima, u savezu sa građanima. A neću biti gradonačelnik kojim upravljaju ortaci iz Sjene ili prijatelji. I zato ću uvesti riznicu u grad kako bi svaki građanin mogao vidjeti gdje se njegova kuna troši. Uvest ću i platformu zvizdača kako bi svaki građanin ili zaposlenik gradske uprave mogao dojaviti bilo koju nepravilnost ili bilo koju nezakonitost gradskoj upravi. Vodit ću grad transparentno i čisto. Učinit ću ovaj grad kvalitetnim mjestom za život. Pratnice kako bi ljudi mogli doći do svojih stanova, stariji ljudi posljedice. Mladim obiteljima ćemo subvencionirati režim. Mladim obiteljima ćemo graditi i stanove. Omogućiti da onima koji stanuju u stanovima i plaćaju najamninu gradskim stanovima, da im se ta najamnina uračuna u cijenu kada otkupljuju stanove.